ako ste ljubitelj i mora i planina, ako želite ljenčariti na plaži, ali i doživjeti poneku adrenalinsku avanturu, Stari grad Paklenica vaše je idealno odredište. Kristalno čisto more, prirodne šljunčane plaže, planinski vrhunci, veličanstveni kanjoni, riječni brzaci, očuvani tragovi prošlih vremena, pustolovni izleti te autohtoni okusi, to je kratki opis ove destinacije. No naša je kamera zavirila malo dublje. Turistička ponuda Stari grada Paklenice ne samo da je bogata, već je i posebna. Nakon dolaska prvo što će vam trebati je smještaj. Naša preporuka zove se Hotel Vila Vicko. To je najstariji obiteljski hotel u Hrvatskoj s 20-godišnjom tradicijom koji uspješno radi na promicanju hrvatske i starigradske kulture, ali i gastro ponude. Promoviranje hrvatskih proizvoda, autohtone hrane, hrvatskih vina, hrvatske kulture, tako da smo napravili zadnjih 10 godina nekih 20 programa. Najnoviji projekt zove se Hrvatski doručak. Cilj je za najvažniji obrok gostima ponuditi autohtone specijalitete iz svih krajeva zemlje. Doručak u sebi sadrži, znači, od slavonskog kulena, znači poznatih specijaliteta, do zagorskih štrukli, do savijače od goranskih gljiva, do ličke masnice, istarskog pršuta, dalmatinskog pršuta, dalmatinske buđole, paškog sira. Radimo razne višku i komišku pogaču, poljički soparnik, pečemo domaći kruh, pripremamo svježa jaja na 100 načina. Na tanjur postavljamo pohani domaći kruh na pariški način, na njega složimo dimljenu skušu i kao prilog, što je malo čudno kod nas na doručku, da se služi je palenta sa svježom domaćom rajčicom i mišancijom. Dok se, kad jaja postavimo na posteljicu od skuše, prelijemo ih sa umakom od bakalara, blitve i zelenila od koromače. Evo ga. Pohana jaja sa svim autohtonim namirnicama. Iz Vicka nećete otići ni praznih ruku. Za oproštaj gostima se poklanja uspomena. Svaki gost prilikom odlaska, kad odlazi iz hotela, dobiva poklon od nas. To su tradicionalni hrvatski pokloni, znači od pakiranih vrećica lavande, od naših autohtonih proizvoda koje možete vidjeti, jabučnog osta, vinskog osta, domaće rakije. Nakon smještaja i možda šetnje ovim malim podvelebitskim mjestom, većina će se, vjerujemo, prvo zaputiti na plažu. Izabrali onu s mnogo sportsko-rekreacijskih sadržaja ili pak onu mirniju i manje popunjenu, nećete pogriješiti. A pogled će vam sigurno privući Bečka kula. Jedna je to od mletačkih utvrda građena sredinom 16. stoljeća koja je služila za obranu od Turaka. Postoji jedna zanimljiva legenda koja govori o kralju Pasoglavu koji je živio, boravio u ovoj Večkoj kuli, ali koju nećemo sad ispričati, nego pozvat ćemo posjetitelje da dođu na naše plaže, da dođu na naše područje, jer imamo dosta, osim Večke kule, evo koja je zaštićeni spomenik, imamo još niz drugih. Uglavnom su svi već interpretirani, uz njih se nalaze panoji sa kojih onda ljudi na licu mjesta mogu saznati puno toga o dalekoj bogatoj povijesti i prošlosti ovog našeg područja. Ako vas je povijest ovog kraja već zaintrigirala, pričama i spomenicima tu nije kraj. Od davnina su ljudi ovdje živjeli s planinom Velebit i na njoj. Jedan od svjedoka su i mirila, pogrebna spomen znamenja građena od kamena između 17. i 20. stoljeća. Nekada su stanovnici velebitskih zaseoka pokojnike morali prenositi do groblja, a na dugom putu zaustavljali su se samo na jednom mjestu. Tu se uzimala mjera preminulog i označavala kamenom, te je tako nastajalo mirilo. Imamo uređene sada dvije poučne staze
i obilazeći ih čovjek može doživjeti na svakom od lokaliteta koji su međuvremenu uz pomoć Ministarstva kulture i sanirani i interpretirani i staze označene, može na svakom od lokaliteta saznati po dio priče i kojem zaseoku pripada i što je taj običaj značio za to stanovništvo tad i kako se gradilo, mirila i znači cijelu jednu priču vezano za taj običaj, a ujedno tim planinskim stazama i doživjeti i prirodu i stare zaseoke, znači cijeli jedan način života iz prošlih vremena. I ovdje vidimo jednu ploču. Tako je. Ona donosi također priča, i ispod nas je ovo je jedno od mirila, evo jedno od jednostavnijih mirila gdje vidimo da ni uzglavna ni podnožna ploča nisu posebno obrađivane, ali ima onih jako lijepih. O davnim vremenima svjedoče i očuvani zaseoci gdje se nekad živjelo. Stare kuće mogu također biti i mjesto vašeg boravka. U Marasovićima su neke obnovljene, iznajmljuju se i pružaju zaista poseban ugođaj. Etno kuća Marasović savršeno je mjesto za odmor, a ujedno i povratak u neka davna prošla vremena. U suvenirnici možete kupiti ručno rađene autohtone proizvode, poput ove košare. Ili pak sjediti za tkalačkim stanom za kojim su nekad naše prabake tkale, primjerice ovakve torbe. A kad ste zadovoljili svoje povijesne apetite, vrijeme je za malo akcije. Najljepši dio mitske hrvatske planine Velebita jest Nacionalni park Paklenica. UNESCO ga je proglasio svjetskim rezervatom biosfere i poručio ovdje se duboko diše. A svježi zrak Paklenice godišnje udiše oko 115.000 posjetitelja. U ljetnim mjesecima dnevno ih je i do 1000, bilo onih željnih samo šetnje prirodom ili pak penjača, alpinista i ostalih avanturista. Na ulaznoj recepciji dobit će sve informacije vezano za pješačke ture, za penjanje, a u neposrednoj blizini je Paklenički mlin, zatim utvrda Paklarić. Mi smo ovdje baš u zoni penjanja i park raspolaže gotovo 400 opremljenih smjerova i sad u ovoj vrućini dnevno penje preko 100 penjača. Ako ste i nakon Paklenice željni još injekcija adrenalina, pravac rijeka Zrmanja. Rafting i kanuing na njenim brzacima ostavljaju bez daha. Biciklistima preporučamo neku od brojnih velebitskih staza, a ljubiteljima vozila na 4 kotača off-road avanturu zvanu Velebit Jeep Safari. Na ovom ćete izletu otkriti i tragove Vinetua, priče koja je mnogima glavni razlog posjeta Starigrada Paklenice. Za sve njih prije godinu dana otvoren je i Vinetu muzej. Naime, prije više od 40 godina na Velebitu i prostoru Nacionalnog parka Paklenice, prema romanima njemačkog pisca Karla Maja, snimani su filmovi o indijanskom poglavici Vinetu. Muzej sa slikama i rekvizitima sa snimanja otvoren je u nekadašnjem motelu u kojem su protagonisti priče boravili. Filmovi su snimani od 62. do 68. godine, sveukupno je snimljeno 11 filmova i glumci, cijeli tim, scenarista, režiser, svi su spavali znači u motelu Paklenica. Ovo je originalni motel Paklenica koji je otvoren 61. godine i onda su tu boravili filmske ekipe za vrijeme snimanja Vinetu filmova. I nalazimo se upravo u jednoj originalnoj sobi gdje su spavali glumci. Znači, sve što se ovdje nalazi je kao ovako izgledalo prije 50 godina, imamo stari ormar, stari krevet, stari stol, čak su i ovi prekidači za struju iz onog vremena. Nakon planinskih avantura opustiti se možete na plaži ili pak u wellnessu. Sunce, more, planinarenje, alpinizam, rafting, kanuing, off-road, upoznavanje prirodne i kulturne baštine,
kušanje autohtonih delicija. Sve to za vas čuva Rivijera Paklenica. Mjesto gdje planina dotiče more.